Ja to imam. Dobrodošli u još jedno rezervno kolo. Nalazim se na tajnovitom mjestu na rubnim dijelovima Zagreba u garaži Petrolhead Art. Kolega iz Petrolhead Arta ima svašta za pokazati u svojoj garaži, od Nissana 350Z, Porsche Caymana, BMW 335, Mercedes SL Roadster, Porsche Cayenne, BMW Z4, Nissan 350 Roadster i tako dalje, da ne nabrajam. Vjerojatno ima nešto što sam i zaboravio. U garaži kao i u dvorištu može se pronaći svašta zanimljivoga, pa tako ukoliko trebate dijelova za automobile, kod Petrolhead Arta se može svašta pronaći. Ja sam pronašao dijelove sjedala od Nissana 350Z, misleći da ću moći iskoristiti neke sitnice za obnovu svojih, ali sam naravno uzeo krivo sjedalo. Nakon posjete Petrolhead Arts došao sam u kraljevstvo detailinga PH Detailing u Zagrebu. Nakon laganog shoppinga uputio sam se prema svome automobilu. I evo par sitnica koje sam uzeo, koje inače ne mogu nabaviti u Zadru. Rezervno kolo nije nikakav detailing studio, već ja čistim automobile i to radim sa srcem i za to imam proizvode koje sam kupio u Zagrebu. A to su proizvodi Koch kemije. I evo imam taj jedan stari sic koji sam dobio od Darija iz Zagreba i odlučio sam ga očistiti. Prvo sam malo pobrisao prašinu sa krpom, onda sam nanio od Sonaxa čistač za kožu. Zaboravio sam da sam kupio pumpicu za pravljenje pjene, ali nema veze, iskoristio sam to što imam tog trenutka i naravno sve to našpricao. Nakon što sam našpricao sam očistio sa odgovarajućom četkom. Imam dvije četke, jednu malo grublju, jednu malo nježniju. Nakon samog jednog prelaza vidite koliko prljavštine ostane na krpi. Proces čišćenja sam ponovio više puta i evo to je otprilike rezultat. Nakon pranja i malo kad se sic posušio sam nadodao Sonaxov Leather Protect. Nekada tu zaštitu nanesem sa aplikatorom, a ovaj put sam to nanio sa rukom jer imam osjećaj da koža bolje tako upija, a i mogu preciznije nanijeti na željena mjesta. A ovo je moj pas Roza. I evo kako to sjedalo izgleda nakon jednog tretmana. A ovo su drugi dijelovi sjedala, odnosno stranice koje sam također očistio i namazao. I evo sjedalo. A ovo je moje sjedalo u Nissanu 350Z nakon 20 i sitno godina korištenja i trljanja guzicom kad se uđe, tako da je moj sic stvarno istrošen i umoran i volio bi ga urediti. U Matos dizajnu sam uredio ručicu mjenjača, a evo kako izgleda jedno obično čišćenje volana sa pjenomatom i naravno Sonax sredstvom za čišćenje kože. Ja to sve prođem sa četkicom, obrišem sa mikrofibrom i pustim da se osuši par sekundi, možda minutu. Vidite da volan dobije taj jedan mat izgled, što je u biti i izgled volana kakav treba biti, a ne sjajan volan. Sjajan volan znači prljav volan i pun masnoće. Namazao sam također volan sa Sonaxovom zaštitom, nahranio i eto, to je to od mene za danas. Živjeli i vidimo se.